Možemo slobodno reći, pored jačanja unutarnjih kapaciteta koje se odnose na sposobnost za učinkovito nadzor državne granice svoje zemlje, u svakom slučaju naša iskustva možemo prenijeti i prema Bosni i Hercegovini u smislu naše pomoći koju u kontekstu naših iskustava koje smo imali u našim procesima koji smo vodili za postizanje svih i ispunjenje svih onih uvjeta koji se odnose na pristup Republike Hrvatske Europskoj uniji. Dakle, tu se prvenstveno odnosi na izgradnju kapaciteta, kao što sam rekao malo prije. Dakle, moramo imati kao država, mora biti imati dovoljno osposobljeno ljudske resurse koji će sa svojim znanjem i naravno tehničkom opremljenosti učinkovito obavljati poslove nadzora državne granice. Dakle, jedan korak je ljudski potencijali sa obukom, drugi korak je prema našim iskustvima u svakom slučaju odgovarajuća tehnička opremljenost i naravno uz prateće one procese koji se odnose na permanentno usklađivanje nacionalnog zakonodavstva sukladno europskoj pravnoj stečevini.